Totalni FM, jutarnja oda. Jutarnja oda specijal. Ovu posvećujemo tebi, žene. Hvala ti što prođeš ispred televizora uvijek kad moja momčad primi gol. Znam da brineš za moje živce. Hvala ti, draga, što nas svaku nedjelju naručiš kod svoje mame na ručak. Točka. Draga, hvala ti što me svako jutro u 6:30 budiš sokovnikom. Znaš da sam zaboravio naviti alarm, a radim od podne. Hvala što predamnom mijenjaš brzine u suho. Ti brineš da ne zaboravim na servis. I zato shvati i ti mene. Kad ostavim prljave čarape na podu, ja to radim da bi se ti razgibala. Sagni se i pokupi ih, ljubavi moja.